Naš je ministar Butković neosporno zanimljiv čovjek koji se u nekom trenutku odlučio suprotstaviti našem predsjedniku. I nije to radio bez duhovitosti, bez hrabrosti. Ja sam čak u jednom trenutku preporučio javno da upravo ministar Butković bude predsjednički kandidat. Nije se ostvarilo, a onda je ministar Butković doživio problem. Naime, na trajektu Lastovo poginula su trojica ljudi, četvrti je teško ozlijeđen, kaže, pala je nekakva rampa. Ljudi, nemojte mi zamjeriti, nemam pojma kakva rampa ima na trajektu, što su radili, kako su radili, pretpostavljam da je riječ o ljudskom faktoru. E, naravno da je tada naš predsjednik organizirao svoju kamarilu novinara koji su krenuli tražiti ostavku ministra Butkovića. I iskreno govoreći, to bi se i trebalo dogoditi. Dame i gospodo, u svijetu snosiš odgovornost i to zapovjednu odgovornost. Ja ću vas podsjetiti, mislim da je to bio prošli mandat gospodina Butkovića, kada se dogodila ona željeznička nesreća u kojoj, čini mi se, poginulo troje ljudi. Opet ljudski faktor. U prostoru strojovođe bili su ljudi koji tamo nisu trebali biti. Oni su se zabavljali, razgovarali dok nisu udarili u drugi vlak i došlo je do vrlo ozbiljnih problema. Dame i gospodo, moramo shvatiti jednu stvar. Svatko odgovara. Onaj tko je ministar zapovjedno odgovara. To je potpuno jasno. To bi trebalo biti, kako kažu, je li ono pravilo nad pravilima. Naime, još jednom ponavljam, ti si zapovjedno odgovoran i ti u svoja dva mandata si imao dva velika, ogromna skandala, ili nećemo reći skandala, nisu to skandali, to su naprosto nesreće koje su strašne i gole. Naravno da nakon ministra trebaju odgovarati mnogi. Problem je jedino u tome što kad si ministar ti imaš odgovornost, a kad si predsjednik nemaš nikakvu odgovornost. Kad si predsjednik hodaš okolo po birtijama, krkačiš, vozikaš se brodovima, ljetuješ u ljetnim rezidencijama u vlasništvu, kaže države, to nije vlasništvo države, nego vlasništvo svih nas. I kad budu shvatili ljudi da je to vlasništvo svih nas, onda će i promijeniti mentalni sklop, onda će i odgovarati. Evo vam primjer, ja sam govorio o nekakvoj danskoj ministrici, nije si, jeli, organizirala život kako treba, dijete, jeli, je trebalo pelene, ona je karticom službenom platila pelene. Koliko ih je platila? 10 eura, na pamet govorim sad. Ali, već sutra dan, iako je nadoknadila štetu, iako je svoj strašni krimen ispravila, jel? Kaže, nema u Danskoj koristiti službenu karticu. Službena kartica zna se zašto služi, ne služi za djetetove pelene. Ako imaš dijete i znaš da treba pelene, onda si spremiš u džep 10, 20, 30, 50 eura da možeš reagirati. A kakva ćeš biti ministrica ako nisi stavila u džep 50 eura, razmišljajući unaprijed o mogućnosti da ti dijete treba pelene. I ti bi onda vodila državu i bila ministrica, a ne možeš ni svoje dijete voditi. O tome se dakle cijelo vrijeme radi. Dame i gospodo, ovdje političari nemaju odgovornost, ovdje političari nikad ne podnose ostavke. Meni padaju na pamet onaj stari Niko Bulić, čija je žena napravila slogan za turističku zajednicu, on je podnio ostavku na mjesto ministra, i ona Stavljenić Rukavina kad se dogodila ona afera s onim aparatima za bubrežne bolesnike. Ne znam je li ikada itko smatrao da treba podnijeti ostavku. Svi smatraju da su nedodirljivi, svi imaju plaće koje su za hrvatske prilike velike, svi imaju privilegije
i svi su strašno bogati. Nevjerojatno je da su se ljudi obogatili stanovima, kućama, kojekakvim ušteđevinama i tako to. Pa evo naš predsjednik, kad sam ga već spomenuo, ima, kaže, 140.000 eura ušteđevine, bez obzira na to što je morao kupiti stan, i to elitni stan, što otplaćuje kredit, što ima jednog sina koji je još uvijek, mislim, maloljetan, ili ako je punoljetan, još uvijek, koliko znam, nije završio škole, ali, jeli, ima se, može se, ima se silne ušteđevine, otkud i zašto ja nemam tu ušteđevinu, zašto ja 17 godina ne radim, zašto ja, unatoč dokazanim uspjesima u svom poslu, ne radim. E pa na to nitko ne odgovara i zato nitko ne odgovara. Ali ja i dalje mislim, ok, netko je pogriješio, treba utvrditi točno tko je pogriješio, to je strašna tragedija, strašna tragedija za obitelji i zato baš treba provesti jednu ozbiljnu istragu da se vidi što se dogodilo s tom rampom, zašto je rampa pala. A ja ću vas ovom prilikom pozvati da i dalje gledate YouTube kanal moj, politički. Nadam se da će funkcionirati i nadam se da će prestati pritisci koje kakvi. Ja smijem reći što mislim i neću živjeti život u kojem ne smijem ništa reći. Ja preporučujem hrvatskom narodu, bunite se, budite glasni, budite jasni, dajte do znanja politici da oni nisu gospodari, nego sluge hrvatskog naroda, da imaju nama osigurati bajan, raskošan život. Švicarska je li Hrvatska, Švicarska, kako je govorio naš dragi Franjo. Prema tome, borimo se. Borimo se na sve mile i nemile načine, ako nikako drugačije ono govor. A isto tako ću preporučiti onima koji misle da povijest svijeta počinje kad su se oni ispilili. Kažem, ne sjećam se, dame i gospodo, da su ostrpali u marice kao što su trpali mene i sudili i tako dalje. Prema tome, nemojte pričat koje starije, nego se borite. Borite se, djecu pošaljite u škole i učite ih da misle svojom glavom, da se ne sramote na europskim testovima znanja, da ne mogu povezati Tolstoja i Dostojevskog i slične stvari. Isto tako vam mogu reći za Patreon, dajte što više na taj Patreon. Dame i gospodo, to je pretplata sitna, to je bruka i sramota ako netko kome voli nije spreman dati nekakvu sitnu pretplatu da bi ja mogao živjeti. Onda mi takav ne treba, pogotovo mi ne treba onaj koji mi dolazi na kanal pa ga zloupotrebljava i jeli on ovo, on ono. Ako imaš to za reći, imaš svoj kanal, pa reci na njemu. Isto tako, Mučačo Channel, rekoh vam, dogodilo se da su se ljudi razboljeli nekoliko u isto vrijeme. To se događa, to ide u valovima. Život ide u valovima. Ono, kad su nesreće, lanac je nesreća. Kad je sreća, lanac je sreće. Tako da će uskoro biti lanac sreće. I mi ćemo dalje nastaviti sa stoicizmom. Nemojte se nadati da će to propasti, a to da vam se ne sviđa ono što govorim, e pa ja nisam rođen da bih pričao ono što bi svi vi htjeli čuti i bili sretni i zadovoljni, jer sam vam jako lijepo pričao bajke i pri tome naravno lagao.